Prosječna mirovina za prošlu godinu u Hrvatskoj iznosila je 367 eura. Na što najviše trošite? Na jelo. Hranu? Da. Mirovina može pokriti sve životne troškove? Za sada može. Knap. Kako bi se mirovine povećale, vladajući nastavljaju s mirovinskom reformom. Novi paket zakona čeka odobrenje u Saboru. Svaki zaposleni u Hrvatskoj za mirovinu izdvaja novac iz prihoda u dva takozvana stupa. Prvi solidarni, u koji se uplaćuje 15% od prihoda. Drugi, koji je u stvari obvezna privatna štednja u jednom od mirovinskih fondova, u koji se uplaćuje 5% od prihoda. Najveće promjene odnose se upravo na taj drugi stup. Vladajući su najavili osnivanje novog alternativnog investicijskog fonda koji bi ulagao u hrvatsko gospodarstvo. Proširuju se i mogućnosti ulaganja u nove vrste imovina, nekretnine, obveznice i udjele u tvrtkama koje nisu izlistane na burzi. Ne radimo taj fond zbog ničeg drugog nego zbog mogućnosti da se uloži u neke druge portfelje koje će generirati nove korisnike u gospodarstvo, nova radna mjesta, i to je naš fokus. Mislim da će takav fond biti vrlo koristan za naše gospodarstvo, a ono što ćemo mi napraviti, možda se nemam dovoljno vremena, mi ćemo davati odobrenje za takav fond, oni će morati doći nama sa vrlo jasnim prospektom i strategijom ulaganja. Na temelju uredbe će zajedno s nama to suodobriti Ministarstvo financija i Vlada Republike Hrvatske. Oporba se protivi ideji da se zadire u privatni novac građana. Naime, fond je zamišljen tako da raspolaže novcima koji bi se prelili iz postojećih fondova mirovinske štednje. Svi koji tvrde da država, odnosno oni koji su na vlasti i kontroliraju državu, ovima dobivaju još jedan instrument za proširenje klijentelističko-koruptivnih odnosa u Hrvatskoj, nažalost, u pravu su. Udruga članova obveznih i dobrovoljnih mirovinskih fondova ističe da takva praksa ne postoji nigdje u svijetu. Mislim, malo je na neki način perverzno da imate ono državno garantirani investicijski, alternativni investicijski fond kojeg opet nadgleda država. To je, mislim da je to ono po svim demokratskim uzusima neprihvatljivo. Silvano Hrelja, zastupnik koji je u Sabor ušao u Stranci umirovljenika, ali je iz nje izašao početkom godine kada je odlučio poduprijeti parlamentarnu većinu premijera Plenkovića, uvjerava da bi taj fond bio siguran i da novac iz doprinosa ne bi bio izložen većem riziku no dosad. Nekih ozbiljnih namjera da bi se nešto, bilo što zlorabilo, nema. Na neki način postavlja se opcija da postoji mogućnost da država u određenom trenutku, odnosno da se osnuje takav fond sa državnom garancijom, a ništa se bitno ne bi dogodilo što se i do sad nije događalo, samo je možda malo sigurnije. Fond bi se trebao osnovati kroz godinu dana, a ostalo je još mnogo otvorenih pitanja koja tek treba definirati, ističu iz oporbe, svjesni činjenice da će vladajuća većina usvojiti ove prijedloge koje bi na snagu trebali stupiti početkom sljedeće godine. Mirela Hamzić, Al Jazeera, Zagreb.